Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu odlučila sam snimiti look sa ovom Pat McGrath paletom, koji je zapravo ovaj koji imam i vrlo, vrlo jednostavan, vidjet ćete. Jedna djevojka me pitala da snimim, pa sam rekla da ću snimiti ako uhvatim vremena prije puta, tako da sam danas uhvatila u biti vremena prije puta. I da, ako vas ovaj video zanima, svakako nastavite gledati. Pa evo da krenem, dakle ovdje sam vam pokazala dakle već ovaj šimer jer nisam izdržala da mi zapravo prođe ugodna špica. Pokazat ću vam i ovaj drugi i jao meni. Vidite vi kako ovo izgleda. Ovo je apsolutno savršenstvo. Pat McGrath zna odraditi svoj posao što se tiče ovih duokrom nijansi i šimera. Ono što vam ja svakako želim reći da ja ovdje na ruku nisam nanosila apsolutno nikakvu bazu, tako da na bazi je to još intenzivnije. Pa evo čisto da znate. Ostali šimeri su apsolutno fantastični. Toliko su mekani, doslovno kao pliš. Evo recimo ovaj crvenkasti, pa onda imamo ovaj kao brončani, brončano-zlatni. Vidite kako to izgleda. Ja ne mogu to niti opisati, pa onda ima ovaj nekakav kao smečkasti. Vidite. I imam ovaj najsvjetliji koji koristim kao za obrve, ispod obrva staviti to. On je ovdje onako u šampanj nijansi. Fantastično. Također, naravno, imate ovdje 1, 2, 3 matni nijanse. E, zaboravila sam vam jednu zlatnu pokazat koja izgleda isto tako prekrasno. Ovo je zlatna koja je onako kao više gliterasta. Ovo je ta što stavljam ispod obrve. Sad je ovdje bolje vidite. Ovo je najtamnija smeđa. Vidjet ćete, koristila sam ju u... Zapravo smeđa sa nekim rozim podtonom koristila sam ju u ovom videu. Isto kao i ovu nijansu i ovo je roza koja je fantastična. I eto ga, mi ćemo dalje krenuti na make-up. Evo kao što vidite, ja sam se dosta približila. Ovo sad izgleda čudno. Ja nisam radila baking, zato što se baking radi sa vlažnim beauty blenderom. I sam malo, jer mi se ovo, mi se pomaknulo. Uglavnom, radim inače baking sa vlažnim beauty blenderom. Ovaj transparentni pudar sam nanijela ovom Linda Hallberg pufnicom. I ono što vam mogu reći je da, u biti ovo sam nanijela zato što se Pat McGrath paleta zna onako trusiti, ima taj krupniji gliter u ovim duokrom nijansama. Ono što vam mogu odmah reći, ako vidite ovako da vam se baza malo nakupila, samo prije nego što nanesete sjenilo stavite ovako, dakle lagano utapkajte sa beauty blenderom. Za ovo koristim ovako nekakav srednje velik kistić i uzmem tu svjetliju nijansu i stavljam ju u pregib kapka. Kružnim pokretima, dakle, radim od sredine. Ovo mi je sad malo nezgodnije zato što ja inače ovdje sad držim si ogledalce kako bi bolje vidjela. Međutim, ja sebi sa ovom pufnicom ovako podignem ovaj ovdje dio kako bi bolje mogla blendat, ali sad ću ovako napraviti facu pa eto kako bude. Sad ću ovako sa manjim kistićem uzeti ovu tamniju nijansu koja je ovako, ajmo reći, nekako smeđe roza. I nju ću također staviti u pregib, samo preciznijim kistićem i blendat ću ju. Ja doslovno ovo kao da dodirujem najprije, a onda ću kružnim pokretima ovo izblendati isto tako. Vidite kako se one lijepo blendaju jedna u drugu. Vi naravno, ova prva nijansa se uopće nije trusila, dok se ova druga malo više trusi. Ovo je tako krasna boja i definitivno je inspirirana mojim kućnim mantilom. Nekako onako ove boje su sad na mom mantilu, tako da sam se fino prilagodila. Uglavnom, na kraju kad sam više manje završila, kasnije ću pred kraj vidjeti gdje treba još pigmenta i tako. Pa ću onda dodati, uglavnom, da to je više manje to. Ja sad u biti samo dodajem tu gdje mi treba pigmenta i blendam. To je nešto što u biti trebate. Sve onako strpljen, spašen. Sada ću uzeti jedan čisti kistić i uzet ću najsjajniju nijansu ovako od šimera.
To je ova ovdje, odnosno najsvjetliju sam htjela reći. I ovaj prostor između obrve ću ovako blago zblendati. Sad kad sam napravila ovo, tu i tamo onako malo počistila kapak, ne radim niš posebno. Stavit ću ovu ovdje predivnu duokrom ljubičastu nijansu. To ću nanijeti, vjerovali ili ne, prstom. Pogledajte vi kako to izgleda. Dakle, ovo je... Wow. Sad ću se vratiti u ovu tamniju nijansu sa kistićem koju sam koristila i ovu ovdje stranu ću ovako izblendati. Ono što ću sad kad sam ovo napravila, još ću samo staviti ovaj ovdje jer mi ovo kao da dodatan pop na kapku. Vidite? Dakle, samo dodatan pop na kapku. I baš mi se sviđa ta nijansa. Evo. Ja ću na kraju uzeti ovaj kistić, prvi koji sam koristila, i samo ću ovo sve izblendati. Znači još malo ove svjetlije nijanse. Još što ću staviti u ovaj unutarnji kutokač, ću staviti ove nijanse koje sam stavila i ovdje ispod obrva. I malo ću to zblendati. E, vi možete ostaviti look ovako, možete staviti i eyeliner. Ja ću ga ostaviti ovako jer meni se baš ovako sviđa. Razmišljala sam, jedino ću staviti umjetne trepavice na ovu zadnju trećinu oka i kad to napravim onda ću se vratiti. I ljudi moji, mi smo došli do kraja. Ovo je finalni look. Kao što vidite, ja sam prezadovoljna i nevjerojatno koliko ti njezini šimeri istaknu make-up. Rekla sam da neću nanositi eyeliner, međutim i nisam ono da sam vukla wing, nego sam samo stavila uz rub trepavica kako mi se ne bi baš uočavale trepavice, jer nekoliko puta sam prala ove Ardell Naked i još se drže, tako da onak imam osjećaj da se jednostavno vidi kad se stavi, bez obzira što ja to stavim direktno na trepavicu, ali bože moj. Čisto da dobijem taj nekakav bolji oblik. Tako da sam samo stavila uz ovaj rub trepavica sam stavila crni eyeliner, ali nisam vukla wing. Kao što vidite, ovo mi je ono konačni look. Ja sam prezadovoljna i stvarno mi se jako sviđa ova paleta. Jednostavno uživam u njoj, često ju koristim, često zapravo uzmem i ne znam. Sad ću vam pokazati ovako ovu recimo nijansu sa malo. Ovu ovdje nijansu uzmem, stavim ju na cijeli kapak i stavim ju na kapak šimer i izgleda fantastično. Zato što se jako lijepo ublenda i jako se lijepo nadograđuje, kao što ste mogli i vidjeti iz videa. Da, to je u biti to što vam mogu reći za ovu paletu. Prekrasan je ovaj njezin klasičan dizajn. Boje su apsolutno fantastične. Ako volite ove boje, vjerujem da će vam se svidjeti. Ako ste make-up artist, vjerujem da će vam se svidjeti. Ono što još jednom napominjem, izuzetno je bitan alat s kojim radite, tako da prije nego što kažete da vam nešto ne radi, provjerite tehniku s kojom radite i provjerite alat s kojim radite, jer ne morate uvijek raditi sa ok kistovima i ne morate, i možda vi mislite da znate nanositi bazu na kapak, ali moguće da zapravo ne znate kako se pravilno nanosi baza i koliko se zapravo to treba tapkati, tako da ako vas zanima ovako nešto, mogu vam snimiti video tutorial sa time kako pravilno nanijeti bazu i zašto je to tako bitno. Pišite mi u komentarima ako to želite. Pa evo još jednom, ja vam se zahvaljujem na gledanju jer smo mi došli do kraja. Vidjet ćemo se u sljedećem videu, ne znamo će ovo biti zadnji prije Božića jer ću uzeti tu nekakvu manju pauzu između Božića i Nove godine jer putujem kod obitelji. I da, to je to. Još jednom, ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte, pretplatite se na moj kanal zato što mi stvarno to puno znači. Stisnite gumb za notifikacije, a mi se vidimo u sljedećem videu. Bog!